Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte prilog o dva knjižničara koji su dobili nagrade na razini Hrvatske. Budite s nami, lučite nas. Posebna nam je čast danas što možemo primiti dvoje iznimnih ljudi koji nam rade u sustavu odgoja i obrazovanja, znači Davora Žažara, koji je stručni suradnik, knjižničar u osnovnoj školi Lijepa naša Tuklju i osnovnoj školi Stjepan Radić iz Brestovca Orehovičkog, koji je i nedavno promoviran u stručnog suradnika savjetnika i u društvu profesorice Ines Krušelj-Vidas, stručne suradnice knjižničarke iz osnovne škole Gornja Stubica. Povod je naravno su nagrade koje su ovo dvoje ljudi osvojili, prije svega zahvaljujući svojoj ogromnoj radnoj energiji, svom stručnom radu i svom entuzijazmu. Znači, kolega Davor Žažar dobitnik je nagrade Višnja Šeta za najboljeg knjižničara za 2020. godinu. Ono što evo, smo saznali dok smo se pripremali danas za ovaj susret, a što znamo i iz prošlih godina suradnje i zajedničkog rada u odgoju i obrazovanju Krapinsko-Zagorske županije, da se profesor Žažar iznimno zalaže prije svega za poticanje čitanja kod djece i mladih, pokretač je niza projekata i niza aktivnosti u školama u kojima radi. Predsjednik je Hrvatske udruge školskih knjižničara, podružnice Krapinsko-Zagorske županije i knjižničarskog društva Krapinsko-Zagorske županije i član je glavnog odbora Hrvatskog knjižničarskog društva. Osim što radi na promicanju čitanja i na svim aktivnostima koje su vezane uz njegov stručni rad u školama u kojima radi, iznimno je i društveno angažiran. Član je društva Crvenog križa i dopredsjednik županijskog društva Crvenog križa. Ima tu još i nekih aktivnosti u Planinarskom savezu, međutim, vratila bi se na njegov stručni rad, jer je osim, kao što sam rekla, što radi kao knjižničar u našim osnovnim školama, autor je i nekoliko monografija. I ono što je isto tako važno, začetnik je, inicijator ili sudionik brojnih projekata koji se provode u školama, a koji upravo idu prema onoj ideji koju on ističe, pa ću ga citirati. Smatra da je nužno otvaranje knjižnica prema javnostima i promoviranje književne struke kao nositelja kulturnih i društvenih događanja u zajednici. E sad, kolegica Ines Krušelj-Vidas, s njom možda malo više surađujem, a evo, obrazložit ću i kako i zašto. Naime, stručna suradnica, knjižničarka osnovne škole u Gornjoj Stubici, dobitnica nagrade Ivan Filipović. Nagrada Ivan Filipović je prestižna nagrada u sustavu odgoja i obrazovanja. Dodjeljuje ju Republika Hrvatska na temelju pripreme Ministarstva znanosti i obrazovanja. I ona je zapravo nagrada za značajna ostvarenja u odgojno-obrazovnoj djelatnosti i predstavlja najviše priznanje djelatnicima ili djelatnicama u odgoju i obrazovanju. Dodjeljuje se zapravo pojedincima koji su svojim stručnim zalaganjem, uzorom, pridonijeli unapređenju odgojno-obrazovne struke, ali i ugledu učiteljskog poziva. Nazvana je prema Ivanu Filipoviću, koji je krajem 19. stoljeća promovirao i zalagao se za ideju slobodnog učiteljskog poziva. U ono vrijeme učitelji su na jedan drugačiji način radili i živjeli i upravo se zalagao za tu slobodu u radu učitelja sa djecom i zapravo ga se zove i učiteljem, ocem učitelja. Tako da zaista ova prestižna nagrada
mislim da dolazi u prave ruke. Ono što ističe Ines, njezin rad, ističe rad s djecom i mladima, prije svega na promoviranju čitanja, ali i u kontinuiranom entuzijazmu i zalaganju na uspješnim projektima i u području obrazovanja. Naime, Ines je zaista predvodnica brojnih projekata koji se provode u Stubičkom kraju i na području Krapinsko-zagorske županije, u kojima zaista potiče mlade na jedan inovativan način na čitanje, zainteresira ih za knjigu i za zapravo upravo rad na sebi i na onom kasnije i cjeloživotnom učenju. Ono što bih još željela naglasiti i što su rekli njeni suradnici, da Ines krasi i primjer osobe koja aktivno promiče i živi vrijednosti cjeloživotnog učenja i da nesebično dijeli svoja stečena znanja i vještine u radu s djecom i mladima sa svojim kolegicama i kolegama. Ines, kad opisujemo i kad govorimo o Ines Krušelj-Vidas, onda slika ne bi bila potpuna, a da ne spomenemo i njezin vrlo značajan društveno angažiran rad, prije svega kroz rad u udruzi Kajkavijana, udruzi koja promiče, prikuplja i čuva kajkavsku građu, a evo unazad nekoliko godina i kao predsjednice. Htio bih reći da uvijek je lijepo primiti nagradu, pogotovo ako ona dolazi zapravo iz redova struke i to u ovoj godini čitanja koju obilježavamo 2021. S druge strane mogu reći da je isto osobita čast da na taj način zapravo i na državnoj razini promičemo ugled naše županije i htio bih stvarno istaknuti da je naša županija jedna od rijetkih sredina koja recimo u 2021. godini ulaganje u obrazovanje i kulturu ne gleda kao trošak nego kao dobro ulaganje. To kažem zato ne jer se nalazimo danas ovdje u prostorima županija, nego zato jer doista uvijek kad smo mi iz knjižničarskih krugova imali neki aktivnost, projekt kojeg smo dobro razradili i razvili, županija je bila ta koja uvijek zapravo podržavala naš rad i nadam se da će tako biti i u budućnosti. Zapravo siguran sam u to. Što se tiče aktivnosti evo za sljedeću godinu, mogu recimo, znam da mediji uvijek vole neke najave, pa mogu najaviti ovoga da ćemo u siječnju mjesecu imati po prvi puta dodjelu za najčitatelja Krapinsko-zagorske županije. To je jedan projekt, evo da pojasnim, gdje će Narodne knjižnice zapravo birati svojeg najkorisnika, znači ljubitelja knjige, osobu koja je privržena knjižnicama i voli čitati. S obzirom da, evo da se prisjetimo, koristim priliku, ove godine nas je napustio naš dragi kolega Denis Vincek, odlučili smo tu nagradu evo, nazvati po njemu u čast, njemu u spomen. Tako da vjerujem da će ta ono hvale vrijedna inicijativa zaživjeti i da će županija evo isto biti uključena na način kak je uvijek uključena. Vjerujem da svatko od nas tijekom svog života određuje svoje profesionalne prioritete i djeluje sukladno onome što smatra profesionalnom etikom. I naravno da na to utječu kako osobine svakog čovjeka posebno, tako i njegova okolina. Eto zbog toga sam zahvalna svojim roditeljima koji su meni izgradili i poticali dvije stvari. Znatiželju i odgovornost. I znatiželje još uvijek pronalazim u svijetu oko sebe toliko zanimljivih stvari o kojima želim više saznati te uživam u tome. I taj užitak želim podijeliti sa svojim učenicima te im nastojim priređivati situacije u kojima bi se oni osjećali zainteresirano i motivirano. Najčešće na taj način su i nastali brojni projekti koje sam pokrenula u školi, ali i u udrugama u kojima djelujem. Iz osjećaja odgovornosti pak prema svojoj užoj okolini, prema Stubici, prema Zagorju, nastojem dati svoj osobni maksimum u svemu što radim. I to je to. To je jednostavno ta formula koja evo, poluči rezultate. I ovaj vrijedan rezultat smatram priznanjem ne samo sebi, već prvenstveno svim svojim suradnicima koji su me podržali i pomogli u realizaciji mojih ideja, kao i svoje obitelji, suprugu i kćerima koji imaju razumijevanje za moje aktivnosti. Ovo je prilika također da zahvalim ponajprije svojoj matičnoj instituciji, Osnovne škole Matije Gubica Gornja Stubica,
zatim knjižničarskim udrugama, udruzi Kajkavijana, ali i upravnom odjelu za obrazovanje, kulturu, šport i tehničku kulturu Krapinsko-zagorske županije, koji su mojoj aplikaciji za nagradu Ivan Filipović priložili preporuke s referencijama na moj rad. Svaka nagrada ujedno je i poticaj za daljnji rad, pa se u tom smislu nadam da ću je i u budućnosti opravdati. Davor i Ines su naši, rekao bi, partneri, suradnici niz godina i ono što je Jasna rekla o njima i oni nešto skromno sami o sebi, samo djelić onoga što zapravo oni već godinama rade. I da bi postigli takav uspjeh u struci, morate raditi u kontinuitetu, kao što kaže Ines, morate biti odgovorni, ali morate biti i kreativni. Ali još važnije od toga, ono što, a upravo je tu razlika od onih najboljih, od onih prosječnih, da imate tu moć da to možete prenijeti na druge ljude i da vas slijede. To je uvijek ključno u provedbi bilo kakvog projekta, u tome da skupite kritičnu masu da provedete jednu ideju do finalnog proizvoda. Ovi ljudi koji smo danas imamo čast primiti, koji su dobili takve prestižne nagrade na nivou čitave Hrvatske, upravo imaju to. Još jedna stvar, oni su sjajni, bih rekao, profesionalci u svojem poslu, ali imaju daleko šire poglede. I sve ono čime se oni bave još uz knjižničarstvo, je upravo to i dokazuje. Da li je to zaštita kulturne baštine, ili je to humanitarnost kod Davora kroz Crveni križ, ili zaštita okoliša, dalo bi se tu još svašta nabrajati, ali upravo to dijeli tog vrhunskog pojedinca od neke prosječnosti. A kad imate takve pojedince, onda i u sustavu kojem upravljate možete imati bolji rezultat, pa da se referiram na onu rečenicu koju sam rekao na prošloj presici. Da bi mi mogli provesti projekte, one soft, koje daju tu neku dodatnu kvalitetu našeg obrazovanja, dodatnu ponudu našoj djeci, upravo morate imati takve ljude. Stoga mi je stvarno veliko zadovoljstvo što smo danas mogli prirediti ovaj mali prijem, da se Davoru i Ines zahvalim na svemu onome što su do sada napravili u sustavu knjižničarstva, obrazovanja na području Krapinsko-zagorske županije, usudio se reći Republike Hrvatske, i veselim se našoj budućoj suradnji, jer sam apsolutno uvjeren da će tu biti još niz sjajnih ideja koje ćemo, nadam se, zajedno provesti u djelo. Sutra ujutro bude temperatura oko minus 1 stupanj Celzijusa, po danu bude došla do 6. Dan bude onako, od jutra bude megla, niski oblake, kaj se bude negdje do poldana razišlo i po poldan bi moglo i malo sunca posvijetiti. Puhal bude slabi sjeverozapadni vetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dođem snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da ak neke organizirate, a poziv ne pošljete, budite sigurni da me nete vidjeli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u trifetalju osme vure i lučite nas! U očima